Kako doznajemo u projektnom ugovoru, navodi se ukoliko se kanalizacijski podsustav ne završi do kraja godine, hrvatskim vodama potrebno je vratiti iznos koji su uložili. Vrijednost projekta je 8,8 milijuna kuna, veći dio projekta financiraju hrvatske vode. U ovom momentu Završili smo jednu trećinu projekta, imali smo mali zastoj zbog problema sa izvođačem i nekoliko problema imovinsko-pravnih na terenu. A pa općina kao što direktor nije malo prije rekao, su financira sa 10% iznosa ukupnog znači Hrvatske vode i općina Stoni je ta koja su financira izradu kanalizacije. Povrat 90% sredstava preveliki je rizik i upravo je zato sazvan sastanak na kojem se najviše raspravljalo o imovinsko-pravnim odnosima. Mi smo se dogovorili da bi sa vodovodno zajednički riješili problem imovinsko pravnih odnosa. Iako je projekt započeo prije nekoliko godina, u općini Ston nisu pronašli rješenje imovinsko pravnim problemima, točnije svojim obavezama, do današnjeg sastanka. Za koje se općina Ston obvezala da će ih u skorije vrijeme riješiti, nakon toga završit će se cijeli projekt. Ja očekujem da će projekt biti gotov do kraja ove godine, da ćemo uspjeti iskoristiti svih evo 8,8 milijuna kuna, a sve u interesu e, sugrađana, odnosno mještana u ove, ova tri naselja u općini Ston. Nakon dogovora u vodovodu načelnik općine Ston dijeli optimizam predsjednika uprave. Ja vjerujem da ćemo do konca godine imati uporabnu dozvolu na ovim objektima koji su vrlo bitni i vrlo značajni za cjelokupni prostor i akvatori Malostovskog zaljeva. Obećavao je, prije obećava sad, a obećava će sve više pred nadolazećim izborima na kojima će stanovnici općine Ston odlučiti hoće li mu više vjerovati. No za promjenu ovaj put nitko nema pravo za probleme s kanalizacijskim sustavom prozivati vodovod.